Za dobrobit ovoga svijeta moje pjevanje srećom ostalo zatvoreno u ovom ciklusu zborskog pjevanja. Moji glazbeni gosti srećom po sve nas nastupaju u manjim ili većim zatvorenim i otvorenim prostorima. Darko, često zapravo neko sviranje na ulici, imaš taj nekakav neku potrebu osjetiti bilo ulice. I dok si tu bio redatelj radio drama na Hrvatskom radiju, imao si neki ciklus tih zvukova ulice, tu neku priču. Koliko je ulica važna za jednog glazbenika, umjetnika uopće? Pa ulica je važna. Vidim ulica nešto od muzike. Znači, ono, to je nešto što se kreće i onda se tu nešto događa. Tako da na ulici, mislim, ja baš volim šetati. Puno pjesama mi je palo na pamet baš tako neko hodajući ulicom. Jer tu iskrsavaju neke stvari, neke ritmovi tih tog kretanja, neke ideje, motivi koji su onda inspirativni. Kakva je razlika između sviranja, recimo, na nekakvom otvorenom prostoru, recimo na Zrinjevcu ili u dvorani, imaš li neke drugčije postave, naravno drugčije ozvučiti, recimo, ali čisto emotivno. Jesu li tu ljudi bliže pa ti je nekako to draže, manje drago? Pa ja nisam baš puno svirao na ulici i to mi je malo i žao. Mislim, svirao sam malo u metrou davno u Parizu, a baš na ulici. Nekako sam prerano postao poznat, pa ne mogu inkognito svirati na ulici. Gledam kada te rundek radim na cesti. Znaš šta je spao, rundek svira na ulici. Stvarno, da, to je bila bruka. Ne? A, inače, više volim svirati u zatvorenim prostorima jer oni vraćaju zvuk. Nekako to, a na ovim festivalima velikim, mislim, lijepo je da ljudima friško, da je nije vruće, ovo, ono, ali nekako zvuk odlazi kad čovjek, onom koji je na sceni, nije toliko lako, nekako fali ovog rezonance. Dino, jesi li ti imao tih iskustava? Ja sam imao iskustava u kafani, ja sam svirao po kafanama. Viđe, kafanski pjevač. Da, bio sam prvo kafanski pjevač, to baš ovdje u Zagrebu. Kako je to izgledalo? Jesu to dobra iskustva? Pa i dobra i loša. Kafana je kafana. Dobro, to znači da pjevaš i tuđe opuse, ne samo svoje, vjerojatno i stvari koje ti se ne sviđaju, recimo. Pa dobro, mislim, gledao sam da biram ono što ipak mogu podnijeti. Malo si ti educirao publiku, da ono, ko dolazi kad Dino pjeva, ono mora voljeti određena razina, pa mora dobro, postojati. Pa dobro, to je nekako i cilj da se malo educira publika, ali ima tu i alkohola i svega. U kafani ne vjerujem da ima alkohola, uopće ti ne vjerujem. Situacija, samo kafe. Mislim, zašto se... Raznih situacija je bilo. Prije par godina, Darko, kad sam te pitala postoji li neka pjesma koju publika obožava, koju ti više nikad ne bi morao svirati, rekao si mi Ena. Je li se to išta promijenilo? Kako reagiraš to? Kako se stavljaš playlistu? Ideš li publici niz dlaku ili radiš ono što se tebi najviše sviđa? Pa, mislim, dobro, s jedne strane, ono što publika voli, mislim, volim i ja. Mislim, te pjesme koje publika ne voli ne znači da su to lošije pjesme, ali istina je da nekad čovjek osjeti potrebu svirati neku vrstu muziku, neki zvuk ili neke pjesme koje nisu nužno i one koje publika najviše voli. Ali kad sastavljam set listu, pokušavam to nekako uravnotežiti. Ali, mislim, ako baš neka pjesma ide na živce, neće svirati makar publika voli. Dino, koja je tebi pjesma najdraža iz tvojeg vlastitog opusa? Je li to uvijek ona koja je zadnja jer si nekako još uvijek u toj pjesmi ili one, recimo, s početka karijere? Kako pa nemam. Obično je... Kad treba da se objavi novi album, onda samo slušam novi album. Samo me to zanima. Pa tek negdje kasnije, možda godinu, dvije nakon toga, spojim ga s ostalim, sa prethodnim albumima, pa onda kompiliram šta bi to moglo biti. Za sad nisam, ima valjda još, nemam dovoljno materijala da se odlučim za najdražu pjesmu, a vjerovatno se neću nikad ni odlučiti. Kako to ono kad viču na koncertu, jel sviraš na bisu ono što publika viče da želi čuti? Ono kad smo raspoloženi, ispunjavamo želje. Ako znamo, može i to. Da, može, može. Darko, bio si gost na prvome singlu povratničkog albuma Letu štuke 2005. godine. Kako je došlo do te suradnje kad ti je došla pjesma, je li ti se odmah svidjela kad su ti ponudili Sunce? Da, ba, mislim, kad je došla pjesma, ja sam malo bio vrlo ljubomoran, jer takvu pjesmu bi ja volio napisati. Ali sam imao priliku da je pjevam. Je stvarno, to je, ja mislim da to je jedno od Dininih remek dijela. Dobro, vas dvojica se i privatno družite, dobri ste se i privatno. Da, pa znali smo se tu i tamo zapiti. Eto, bila je opet kafana u igri. Da, pa dobro. Sljedeći put onda se nađemo, možemo se naći i u nekoj kafani ili na nekome od vaših koncerta. Veselim se tome unaprijed. Darko je rekao jednom godišnje, dakle strpit ćemo se do 2018. da te slušamo. Ti si obećao da će Letu štuke biti i češće. Idemo zajedno, paralelno ćemo ići i sljedeći godin. Ajde, nama se već davno smračilo, ali vas dvojica ćete nam sada u studiju unijeti Sunce. Hvala lijepo, Darko, što si bio naš gost.
Dino, tebe ćemo čuti i na kraju emisije. Vi lijepo zauzmite svoje glazbene pozicije i čućemo, dakle, tu pjesmu koja je na neki način obilježila početak i zajedničkog prijateljstva, ali i glazbenih suradnji Dina Šarana i Darka Rundeka. Sunce kod nas doma. Što vam mogu samo ja pljeskati, ali eto, hvala vam, bilo divan glazbeni broj. U ovom predbožićnom vremenu vjerujem da svi razmišljate kako će vam izgledati domovi za Božić, kako ćete ih dekorirati. Malo o